Slučaj seksualnog uznemiravanja u HUP-u, kada se 15 djelatnica požalilo na svog nekadašnjeg zamjenika glavnog direktora, Bernarda Jakelića, upravo je ovih dana dobio svoju pravosudnu epilog, koji je završio prilično neslavno. Neslavno po zaštitu žena na radnom mjestu. Naime, državno odvjetništvo je dakle, odustalo zbog pravnih zbog ograničenja od kaznenog progona, te je uputilo sve djelatnice koje se namjeravaju, koje žele da stvar završi na sudu, da pokrenu privatne tužbe. Zbog toga ćemo danas u replici tome razgovarati sa Višnjom Ljubičić, pravobraniteljicom za ravnopravnost spolova. Kako se vama to čini? Vi ste bili uključeni u cijeli predmet, vi ste podnosili prijavu, obavijestili ste DORH. Šta se u stvari dogodilo? Pa nekako ovaj slučaj dvojako gledamo prvenstveno u odnosu na neovisnu instituciju pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, koja u svom mandatu ima podizanje i kaznenih prijava i prekršajnih prijava, kada u opsegu i nadležnosti svojih poslova ustanovi da postoje elementi ili kaznenog ili prekršajnog djela. I do sada smo uvijek imali komunikaciju sa državnim odvjetništvom po pitanju seksualnog uznemiravanja ili govora mržnja, primjerice na internetu ili nekim drugim situacijama gdje smo podizali kaznenu ili prekršajnu prijavu, i obično takve prijave su prihvaćane, podignute su optužnice i onda kasnije se kretalo u sudski postupak. Dobro, a možda u ovom slučaju niste imali uvjete. Šta se dogodilo? U ovom slučaju gledamo taj odnos državnog odvjetništva prema instituciji pravobraniteljice, a sa druge strane gledamo kakva je poruka poslana od strane državnog odvjetništva u ovom slučaju gdje se radi o 15 žrtava seksualnog uznemiravanja na radnom mjestu u jednoj velikoj udruzi koja zaista je brojna, gdje radi se dakle o Hrvatskoj udruzi poslodavaca, gdje smo u stvari svi iznenađeni da je takva odluka donesena i upravo uz ovakvo obrazloženje. Moram reći da s onog prvog aspekta vezano za postupanje institucije pravobraniteljice, da je ovo prvi puta da je na ovakav način državno odvjetništvo se ponijelo prema kaznenoj prijavi institucije pravobraniteljice, gdje u stvari na neki način... ne uvažava nadležnost i ovlasti institucije pravobraniteljice koja djeluje po lex specialisu. I tu smo vrlo iznenađeni i na neki način dovodi se u pitanje ujednačena praksa državnog odvjetništva. Imamo slučajeve gdje su već donesene pravomoćne presude po anonimnim prijavama protiv počinitelja, gdje nije postojao nikakav problem vezano za nadležnost institucije pravobraniteljice, ili da se postavlja ovakav rok gdje bi morala osoba koja je doživjela seksualno uznemiravanje podignuti prijedlog temeljem kojeg će djelovati državno odvjetništvo. Kad spominjete ovakav rok, riječ je o roku, koliko znamo, dakle, riječ je o roku od 3 mjeseca nakon seksualnog uznemiravanja u kojem žrtva mora podnijeti prijavu. Zar ne? Taj rok je... Da, govorimo o tom roku. Međutim, ako gledamo kompletnu komunikaciju koju smo mi imali sa državnim odvjetništvom, gdje smo prvo podnijeli kaznenu prijavu, državno odvjetništvo nije govorilo o nelegitimitetu institucije pravobraniteljice u pokretanju takvog jednog postupka, obavještava nas da je kaznena prijava stigla, ne daju nam nikakav rok gdje bismo trebali nadopuniti tu kaznenu prijavu, ili ne obavještava stranke koje su oštećene, temeljem kojih mi dižemo kaznenu prijavu, da dostave određene privatne prijedloge, to je onaj treći prijedlog stranke, oštećene, da podnese prijedlog za postupanje državnog odvjetništva. Nakon toga ponovno postupamo prema državnom odvjetništvu gdje tražimo izmještaj nadležnosti iz državnog odvjetništva u Osijeku, iz Osijeka u državno odvjetništvo u Zagreb. Zašto? Zato što je
gospodin Jakelić do 90. godina bio zaposlen u Državnom odvjetništvu Osijek. Smatrali smo da bi to Državno odvjetništvo trebalo znati i da ne bi došlo do nekog sukoba interesa, tražili smo izmještaj nadležnosti, što je i udovoljeno. Dakle, mi smo imali kontinuirano korespondenciju sa Državnim odvjetništvom i niti u jednom trenutku se nije propitivao legitimitet postupanje institucije pravobraniteljice, niti su se žrtve obavještavale o tome da bi one trebale, unatoč kaznenoj prijavi, unatoč uhodanoj praksi koja postoji između Državnog odvjetništva i institucije pravobraniteljice, podizati prijedlog po kome će oni dalje postupati. Dakle, kad stvar dođe u Zagreb, onda se tamo ustanovi da je prošao rok. Pa evo, mi smo morali čekati, dakle, od drugog mjeseca, trećeg mjeseca kad smo podnijeli kaznenu prijavu, do 11. mjeseca ožujka podnosimo prijavu, kaznenu prijavu, a ne znam, 27. 11. je, mislim, doneseno rješenje o odbacivanju. I u tom rješenju je, koliko se meni čini, navedeno da je 12. ožujka u stvari istekao rok. Za... Po nekakvom njihovoj računici, jel? Nije li to u stvari neobično? Dakle, da imamo kazneno djelo kojem ističe, kazneno djelo ovakve prirode kojem ističe rok prijave. Apsolutno. Mislim, za određena kaznena djela jasno je da postoji zastara pokretanja kaznenog progona. Međutim, ovdje se stvarno dovodi u pitanje, traže se 3 mjeseca da žrtva u 3 mjeseca procijeni je li dovoljno snažno, je li uistinu riječ o seksualnom uznemiravanju da bi podnijela prijavu? Apsolutno kratak rok i nisam sigurna da bi Henry Weinstein bio procesuiran u Republici Hrvatskoj da je postao za žrtve taj rok od 3 mjeseca, jer znamo, kao i kod drugih oblika rodno uvjetovanog nasilja ili obiteljskog nasilja ili seksualnog nasilja ili silovanja, dakle, žrtvama je potreban određeni vremenski period da procesuiraju traumu ili da se osnaže da izađu vani sa određenim prijedlogom. Pa i same žrtve, ovdje 15 žena, kad nisu mogle dobiti pomoć u svom tijelu, one su došle instituciji pravobraniteljici tražeći da ih na neki način zaštiti. Čak i kad smo razgovarali o učincima kaznene prijave koju smo mi podnijeli, žrtve su rekle da ne žele razmišljati o nikakvom postupku, one samo žele da počinitelj bude udaljen od njih i da na svakodnevnoj razini ne proživljavaju situacije koje su prolazile. Naravno, žrtva se želi riješiti. Dakle, taj strah i taj jednostavno odmak od nekakvog službenog procesa koji će ih dodatno traumatizirati, jednostavno u tom trenutku nisu u stanju podnijeti, jer je veliki iskorak za njih bio i možda je zbog toga bila ta kompaktnost njihova jaka, što su uopće protiv takvog moćnika mogle izaći zajedno izvan samog sustava, a to im je bilo ono 5 do 12, više ne možemo. Moramo potražiti pomoć, a tu pomoć su jednostavno prepoznali u instituciji pravobraniteljice. Danas je važno uočiti još jednu stvar. To je u trenutku, dakle, kada je cijela stvar izbila van, ne možemo reći da je to samo afera, nije. To je puno zbiljnije. Dakle, kad je sve izbilo u javnost, onda je Davor Majetić bio vrlo konzervativan što se tiče izjava i iz HUP-a u stvari su dolazile poruke kojima oni jednostavno pokušavaju zataškati ili se odmaknuti od cijele situacije. Dakle, došlo je do promjene u vođenju HUP-a. Danas HUP vodi Damir Zorić, on je glavni direktor i pitali smo ga za njegovo mišljenje, pa možemo sad čuti šta je rekao. A taj slučaj ima više dimenzija. Jedna je ova osobna koja se tiče osoba koje su ga prijavili za zlostavljanje i u sadašnjoj toj nekoj fazi on je tu gdje je. Pravosuđe je rekao svoje zbog proceduralnih razloga, što je začuđujuće s obzirom da su potvrdili da postoje i elementi kaznenog djela, ali u Hrvatskoj je to tako i to je sada na neki način pitanje odgovornosti onih, svih onih u društvu koji mogu utjecati na to da se tako nešto mijenja. Druga dimenzija toga slučaja je pitanje otpremnine koja je apsolutno loše odjeknula onako kako je bila određena prema sporazumu njega i bivšeg glavnog direktora.
tijela HUP-a su to zaustavila i vodimo postupak da se to riješi na drugi način, jer tako visoka otpremnina potpuno je neprimjerena i bez one prve dimenzije slučaja, a s njom pogotovo je neprimjerena. To HUP si ne može priuštiti u nijednom slučaju da više milijonske otpremnine plaća bilo kome, pa bio to i zamjenik glavnog direktora, i u tom pogledu ćemo voditi sudski postupak kako bismo zaštitili interes HUP-a. Što je sa djelatnicama koje su prijavile zlostavljanje i uznemiravanje? Pa ja osobno poznam dvije ili tri njih koje su to prijavile. Ja nisam ulazio u tu stvar, niti mogu osobne stvari ulaziti. One sada imaju mogućnost da kao privatne osobe, dakle, pokušaju izboriti pravdu, odnosno da podnesu, da nastave s kaznenim postupkom, iako tu postoji bojazan koji je otvoreno iskazuju i pojedini odvjetnici, da će ta prekluzija pogoditi i njih, odnosno na neki, na neki način zastara po isteku 3 mjeseca od počinjenja do momenta prijave. Što će koja od njih učiniti, to je zaista osobna njihova stvar. Mislim da, koliko čujem, neke od njih će to prijaviti, neke su jako razočarane i bit će ruke od svega. A što se nas tiče, mi smo dužni pružati im svu potporu moralnu i zaštititi njihovo dostojanstvo i za njih i za svakog drugog ko tu bude radio, stvoriti normalne uvjete rada bez nekog omalovažavanja, zlostavljanja. Dakle, što će žena učiniti? Vi ste s njima u kontaktu. Da, još nisu sve primile rješenje o odbačaju kaznene prijave. Prema mojim saznanjima, poruka im je vrlo jasna. Nije im dato niti dovoljno povjerenja, niti dovoljno ohrabrenja. Nisam sigurna da će podnijeti prijedloge. Mislite da će odustati? Mislim da će odustati. Da, da o vođenju nekakve građanske parnice, naknadi štete protiv poslodavca i tako dalje. To je isto pitanje nakon ovakve priče gdje vi imate jednu dvosmislenu, jednu kompromisno rješenje gdje se govori o nekakvoj maloj satisfakciji 15 žrtava, ne jedne, nego 15 žrtava koje su prošle i bile su dosljedne kroz kompletnu krim obradu. Dakle, nisu odustale, nisu promijenile svoj iskaz, bile su vjerodostojne, gdje se u samom rješenju govori da ima elemenata kaznenog djela, ali. Opet dolazimo do ali. U kakvom stanju su bile kad su razgovarale s vama, kad su podnosile prijavu? O čemu? U kakvom stanju su bile? Apsolutno devastiranom, dakle, svi smo plakali. Dakle, ja skupa s njima, jer ona priča koju su iznijele posljednjih 10 godina, kroz što su prolazile, što su trpjele i na koji način se odvijalo ili izravno ili sofisticirano seksualno uznemiravanje, je nešto što je dovelo do žena da su na učestalom bolovanju, da se ne mogu koncentrirati, da im pate privatni i obiteljski životi. Dakle, jedna zastrašujuća situacija gdje samo čelništvo i rukovodstvo jednostavno nije pravovremeno reagiralo. Posljednjih 10 godina prema onim iskazima koje sam ja dobila. To znači da su žene odlazile uredno na posao svaki dan razmišljajući o tome da će možda biti izvrgnuta uznemiravanju. Apsolutno, dednjavi, do neprimjerenom dodirivanju, seksističkim izjavama. Dakle, jedan širok spektar i mobinga, negativnog radnog okruženja i samog čina seksualnog uznemiravanja. Dakle, kad govorimo o nečemu da je seksualno uznemiravanje, kumulativno se moraju ispuniti 3 uvjeta. Uh-huh. Da je neželjeno ponašanje, da je ponašanje spolne prirode i da za cilj ima povredu dostojanstva osobe koje kod nje izaziva strah i poniženje. Razgovarali smo i sa Jelenom Veljačom, jednom od, kako bi to čovjek rekao, ono, žena koja je sudjelovala u pokretanju hrvatske verzije MeToo pokreta, koji baš govori o tome, pa možda čujemo ono šta je ona rekla.
Mislim da je jako važno staviti naglasak na dvije stvari. Jedna je da će žrtva biti spremna prijaviti nasilje kad žrtva bude spremna prijaviti nasilje i da ne postoji način da društvo odredi kad je taj trenutak. A druga stvar je da je krivica za nasilje, pa i seksualno uznemiravanje, pa i na seksualno uznemiravanje na radnom mjestu uvijek na zločincu, a nikada ne na žrtvi. Što u prijevodu znači da žena može biti atraktivna, može biti po nekim društvenim kriterijima, ako želite, sređena, može biti nasmijana, može biti vesela, može čak biti i do tog trenutka i u prijateljskom odnosu sa budućim nasilnikom, može čak pristati otići s njim i u auto i u piće u hotelski bar i na dejt, svejedno nije ni odgovorna, ni suodgovorna za seksualno nasilje ili seksualno uznemiravanje. Dakle, ono što je silno važno konstantno ponavljati je da žrtva nema odgovornost ni ako je odjevena po nekim socijalnim kriterijima atraktivno ili izazovno, jako, jako teško koristim tu riječ jer vrlo je upitno što to zapravo znači, čak ni ukoliko je popila piće ili dva, čak ni ukoliko je pristala izaći na izlazak s muškarcem ili sa ženom, nebitno, nema odgovornost za nasilje. Nasilje je uvijek isključivo odgovornost nasilnika. Što su te žene rekle? Da li je ikad jedna od njih posumnjala u sebe? Da, neke su možda i posumnjale u sebe jer nisu prepoznale od samog početka o čemu se radi. Znali su samo da im je neugodno i da žele takav odnos prekinuti, međutim puno im je značilo kada su međusobno izmijenile iskustva i kada su vidjele u stvari da im to svima radi. Nekad pred svima, pred drugima, a nekima nasamo pojedinačno. Dakle, to su te situacije kada žrtva uvijek se propituje da li sam ja kriva, da li sam ja nešto loše napravila, da li sam ja izazvala takvo ponašanje. Onda vidite u stvari kod svih predatora, bez obzira da li se radi o seksualnom uznemiravanju, obiteljskom nasilju, raznim oblicima drugih fizičkih nasilja, da su to uobičajeni modus operandi svakog predatora. Dakle, vrlo isti način. Sociopatologija kojom se prebacuje krivnja. Ovdje bih samo spomenula Konvenciju Vijeća Europe o suzbijanju svih oblika nasilja i nasilja u obitelji, dakle takozvana Istanbulska konvencija, koja sama u svojim postulatima govori da bi se sva djela koja su vezana za rodno uvjetovano nasilje, ovo je definitivno rodno uvjetovano nasilje, jer o seksualnom uznemiravanju kao kaznenom dijelu govorimo kada nam je to učinio pretpostavljeni, dakle po hijerarhijskoj liniji gdje ste vi zavisni od njegove pozicije, moraju biti procesuirana ex officio, dakle po službenoj dužnosti. I mi smo propustili kroz posljednje izmjene kaznenog zakona gdje smo prepoznali važnost tog kaznenog dijela, pa smo kaznu zatvora sa jedne godine povisili na dvije godine, ali smo zaboravili, dakle, iako smo mi to tražili, posljednjih godina tražimo, da se takvo djelo mora procesuirati po službenoj dužnosti. Jer prepustiti žrtvi da pokrene takav jedan postupak koja je već devastirana, koja je u strahu za svoje radno mjesto. To je izvan našeg društvenog ugovora. Mi zato želimo imati državu, ako ja dobro razumijem cijelu situaciju. Mislim da je to jedan rodni nesenzibilitet i neprepoznavanje dubine i psihologije takvog vrsta djela, odnosno ne bavimo se u dovoljnoj mjeri žrtvama, a da se bavimo onda ne bismo imali taj rok od 3 mjeseca koji može biti opravdan zato što se radi o svježim informacijama, državnom tijelu je lakše onda doći, prikupiti podatke, manja je mogućnost dugotrajnog utjecaja na žrtve itd. Ali kad pogledamo druge kazneno-pravne sustave, onda tako nešto ne bi smjelo zastarijevati. Takva djela ne bi smjela zastarijevati u davanju mogućnosti žrtvi da se okuraži i da skupi dovoljno hrabrosti da kaže sad je dosta i sad tražim pravnu zadovoljštinu jer ovako dalje ne može, ne samo da to meni radi, već će to raditi svakoj drugoj ženi.
Iako i samo navođenje onih uvjeta koje ste rekli, dakle da mora biti više, dakle da mora biti kumulativno ispunjeni svi uvjeti, a to znači mora biti opetovano nekoliko puta se mora dogoditi, ono vrlo sve nezahvalno za samu žrtvu, nikad ne zna ono kada prijavi, da li će stvar proći, neće. Ponekad žrtva sama misli da li koji je vremenski rok trajanja takvog neželjenog ponašanja. Znači, ako je samo jednom nešto napravi, ona se pita da li je to dovoljno jak razlog da potražim satisfakciju i da to prijavim unutar kolektiva, pa i onda da, dalje. Da, je vjerojatno neugodno ono biti na radnom mjestu i sad ići neko podizati. Dakle, mi najviše pritužbi primamo upravo s područja rada i zapošljavanja. Bez obzira što je nasilje u obitelji veliki udio ima, ali je ipak na drugom mjestu. U tom bazenu tih pritužbi na godišnjoj razini imamo do 45% pritužbi koje se odnose na seksualno uznemiravanje na radnom mjestu. Žrtve su isključivo žene. I vi imate na neki način podijeljene pritužbe od anonimnih, i uvijek je upit da li će se to reflektirati na moje radno mjesto ukoliko poslodavac sazna i da li ja mogu to prijaviti iako nisam rekla svoje ime i prezime. Da li to partneri, očevi, kolege s posla prijavljuju nama anonimno u ime žrtve, jer mnoge ne mogu se nositi s time, hraniteljice su obitelji, smatraju da je to preveliki sustav s kojim bi one same izašle na kraj, a ako pokrenu prijedlog, dakle sudski postupak po prijedlogu, pitanje je neizvjesnost, ishode sudskog postupka i financijska materijalna sredstva koja će morati uložiti. Dakle, to su sudski postupci koji ne završavaju za 6 mjeseci, za 9 mjeseci, možda će trajati godinama. O psihološkom aspektu cijele situacije razgovarali smo i sa Majom Mamulom, koordinatoricom ženske sobe. Možemo nju čuti što je rekla? Dakle, suprotno uvriježenom razmišljanju o seksualnom ili spolnom uznemiravanju, pa bilo ono u školi, na fakultetu ili na radnom mjestu, ljudi smatraju kako se radi o nečemu što je vrlo jednostavno izbjeći, što je trivialno, što je lako rješivo. Međutim, u sva tri navedena okruženja, ono što imamo priliku vidjeti, a kako ga i definira Kazneni zakon, to je ta velika značajna razlika u moći. Dakle, najčešće profesor u odnosu na učenicu ili studenticu, poslodavac u odnosu na zaposlenu ženu. Dakle, to je prvo što je potpuno krivo, a vrlo rasprostranjeno mišljenje. Drugo je da se radi o nečemu što je jednokratno. Dakle, desit će se samo jedan put i to je to i samim tim ne pravi nikakav veliki značaj. Nažalost, ono što iskustva i u radu, a i iskustva istraživanja pokazuju, to je da je seksualno nasilje, pogotovo kad se događa na radnom mjestu, najčešće dugotrajno, dakle, stvarno od nekoliko dana pa do nekoliko mjeseci i dulje, počinje vrlo često nekakvim oblicima ponašanja ili dodirima koji su široko društveno prihvatljivi, tako da osoba koja ga doživljava, dakle koja ga ne priziva, ali ga doživi ili žrtva takvog djela, prvo je u nedoumici na koji način reagirati da bi izbjegla podsmijehe, komentare, pa šta ti je, pa to je nešto što je normalno, što je uobičajeno, a kako se ponašanje intenzivira, zapravo počinje stvarno sve ono što je karakteristično za osobe koje su doživjeli seksualno nasilje, a to je šok, nevjerica, očekivanje da će prestati, da će se slanjem nekakvih vrlo jasnih poruka to jednostavno maknuti od nje i da više neće biti problema. Nažalost, to tako nije u praksi. Dakle, upravo taj kumulativni efekt kao i efekt te disproporcije moći kod žrtve izaziva i osjećaj straha i nelagode i srama, straha objektivnog za svoje radno mjesto, što će se desiti poslije toga ako prijavi takvo ponašanje. A s druge strane postoje i čitav niz drugih ponašanja, uključujući i prijetnje i ucjene, koje ne idu samo za radno mjesto ili za ocjenu na fakultetu. Jedan od slučajeva koji je bio također medijski eksponiran, koji je ticao se, dakle, seksualnog nasilja na radnom mjestu, su bile direktne prijetnje, dakle, poziv na telefon kako su ti djeca, ili s druge strane, ucjene oko toga što će se sve desiti njoj i njoj bliskim osobama ako se počinitelj prijavi. Dakle, s jedne strane imamo direktne prijetnje ili ucjene, s druge strane imamo sve one posljedice
je kod dugotrajnog seksualnog uznemiravanja na radnom mjestu su gotovo identične posljedicama drugih kaznenih djela protiv spolne slobode, koja ne idu na prijedlog, nego koja idu po službenoj dužnosti i za koje su propisane daleko veće kazne. Iz tog razloga mislim da je ova pozicija žrtava kaznenih djela protiv spolne slobode, a vezano u spolno uznemiravanje, u prilično nepovoljnom položaju u odnosu na ostale žrtve kaznenih djela protiv spolne slobode, jer postoji taj vremenski period u kojem bi žrtva trebala reagirati od momenta kad je se nešto dogodilo prvi put. Prvo, dakle, nije stvar da li se dogodilo prvi put ako pričamo o nečemu što ima kontinuitet, što ima trajanje. I s druge strane, kao i kod svih žrtava seksualnog nasilja, mi bez sustava podrške, bez osnaživanja nekog da se odluči na prijavu, da krene nešto napraviti, nemamo zapravo na temelju čega ni očekivati da će žrtva, pa sad još pogotovo u tako kratkom vremenskom periodu, poduzeti sve potrebne radnje. Prvo, niti ima informacije da se radi o tako kratkom periodu, i s druge strane, zašto bi baš te žrtve bile u toliko nepovoljnijem položaju u odnosu na sve ostale? Jer dok skupe snagu, dok odluče šta će napraviti, dok nađu izvore i mjesta podrške, dok dobiju potrebne informacije, nažalost, taj vremenski period može biti daleko dulje. Dakle, kako vam se čini to što je rekla gospođa Mamo? Apsolutno se slažem sve sa... Mislim da je jako dobro detektirala. Da. Ona, naravno, poznaje cijelu situaciju, govori ona o stvarno... Ima dugogodišnje iskustvo rada sa žrtvama svih oblika seksualnog nasilja. Može li bivši zamjenik glavnog direktora, gospodin Jaklić, reći da se ništa nije dogodilo? Pa, teško nakon ovoga gdje, rekla bih, to rješenje je ipak na neki način mali kompromis gdje svim 15 žrtava ne daje poruku da su lažljive. Jer kažu da ipak postoje elementi kaznenog djela seksualnog uznemiravanja. Dakle, to i može biti satisfakcija. Eto, nas 15 je prošlo torturu, krim obradu, javnost, medijski pritisak, dodatnu viktimizaciju na radnom mjestu dok nije došlo do promjene rukovodstva. Znaju da im je ipak uvaženo sve ono što su rekli, da su ipak utvrđene određene osnove. Međutim, ostaje onaj drugi dio priče gdje su ipak prepuštene same sebi, gdje im je rečeno potrebno vam je još jedan papir da biste dokazali da unatoč svoj torturi što ste prošli i unatoč vašoj brojnosti još uvijek nije dovoljno. To je poruka kompletnom našem društvu i svim ženama koje su do jučer mislile da mogu nešto napraviti, da smo možda osviješteni i da bismo trebali javno progovarati o tome što nam se događa, jer još od 2000. godine takvi oblici nasilja više nisu privatna stvar, već su javno-društveni problem. S ovakvom porukom, s ovakvim presedanom, gdje jedan od rukovoditelja izvršnog odbora u 7. mjesecu govori da ima informaciju iz državnog odvjetništva da se radi o odbačaju kaznene prijave, zbog čega smo mi ponovno morali kontaktirati državno odvjetništvo da li se radi o istinitosti, gdje nam je rečeno da to još uvijek nije istina. Nažalost, nakon 4 mjeseca se pokazalo da je istina. Dakle, taj način dijeljenja, rekla bih, i prepoznavanja moći s obzirom na jednu osobu koja je zaista bila visoko pozicionirana i ovih 15 žena koje su toliko dugo devastirano čekale, i postavljalo se pitanje zašto su tako dugo čekale. Zašto nisu odmah reagirale? Zašto neke govore o nečemu što se dogodilo prije 10 godina? Da. Znači, opet su krive. Pa da li u jednom trenutku ta žena koja je zgažena može reći ne, sad je dosta, sad više nemam što izgubiti, sad više ne mogu ni psihički ni fizički, sad više moram izaći s time vani jer više nemam ništa. Više ne mogu i ne želim, i onda dođe do te neke kritične mase gdje 15 žena prepozna da su u istoj situaciji. Dakle, oni su iz raznih odjela, nisu one iz iste kancelarije. Dosta smo kao društvo cinični očito prema žrtvama. Pa rekla bih,
licemjerni. Nasilje da. I licemjerni, da. Da. Dobro, imamo ali, dvostruke kriterije ali budući, kada se radi. Htio bi samo reći ono, da budući dakle, da je država, odnosno premijer da je najavio da će sad nastupiti promjene kaznenog zakona, možda da predložite nadopunu postojećeg. Mi smo i prošli puta predlagali, mijenila. Međutim, resorno ministarstvo nije uvažilo sve naše prijedloge. Dakle, to nije nešto što ja sada govorim, to je nešto na što ja ukazujem posljednjih 8 godina. Pogotovo od trenutka potpisivanja i ratifikacije Istanbulske, gdje su mnogi protivnici potpisivanja Istanbulske rekli pa mi imamo sve rečeno u zakonu. Nemamo. To su finese koje ne prepoznaju svi jer nisu bili u toj situaciji. Najgora je situacija kada moramo učiti na greškama na vlastitoj koži. Jel? Zato mislim da i postoje edukacije i prevencije. Lako je za greške društva nego da. Problem je što nam dok ne, ne, dok se sami ne suočimo osobno ili prema našim bliskim osobama kad vidimo u stvari koliko je sustav nesenzibiliziran kad trebamo nešto pokrenuti. Jel? Hvala vam. Hvala i vama.